sedjete na zapadu rodi, ne zna život kako da ga vodi, ali za to ti mu reci to, šta je tuđe, šta je njegovo, ali za to ti mu reci to, šta je tuđe, šta je njegovo. Voli zemlju koju volim ja, to je sveta domovina, voli sine naše korijene, ne daj da te zapad okrene. Voli zemlju koju volim ja, to je sveta domovina, voli sine naše korijene, ne daj da te zapad okrene. Što ti srce kaže, ne dozvoli da te neko laže, ali za to ti mu reci to, šta je tvoje, šta je njegovo, ali za to ti mu reci to, šta je tvoje, šta je njegovo. Voli zemlju koju volim ja, to je sveta domovina, sine naše korijene, ne daj da te zapad okrene. Voli zemlju koju volim ja, to je sveta domovina. Voli sine naše korijene, ne daj da te zapad okrene. Zemlju koju volim ja, to je sveta domovina, voli sine naše korijene, ne daj da te zapad okrene. Voli zemlju koju volim ja, to je sveta domovina, voli sine naše korijene, zapad okrene. U svakom slučaju, dakle, jedna lijepa glazbena karijera, 25 lijepih godina, sigurno je puno lijepih koncerata, puno i onoga što se je djelovalo humano, isto tako. U svakom slučaju, evo, u našem kratkom razgovoru, ako smijem skrenuti pozornost na to, pohvalno je naime od svih vas glazbenika kada se humano odazovete i sudjelujete u nekom projektu, pa evo tako nedugo ste sad imali svirku u Beču, jel tako? Da, prvo je bilo u Velsu za crkvu Svetog Ante u Bugojnu, gdje je bilo otprilike 1200 ljudi. Tu sam se isto odazvao onako čisto humano. Mm-hmm. Evo sad smo imali prošli tjedan u Beču humanitarno veče Uskoplja i Bugojna za šestoro bolesne djece i tako da se skupla neka suma od 12.000 eura koja će biti raspodijeljena tu bolesnu djecu. Tako, evo, vrlo lijepo i vrlo pohvalno. Nama je uvijek drago u razgovoru dotaknuti tako jednu dragu i plemenitu temu. Kao što je lijepa pjesma da nas sve razveseli, isto tako i kad se okupe kolege glazbenici pa zapjevaju i svirkom tom donesu nekome osmijeh, da, i da im olakše njihove muke. U svakom slučaju, vrlo pohvalno, Mladene. Hvala. Da. Evo, mi sad, što se ovako lijepe naše tiče, mi nažalost nemamo svih pet albuma, ali zato se možemo pohvaliti ovim zadnjim, koji ima svoj naslov, ili tako, on se zove Zvuci Slavonije. Da, Zvuci Slavonije, možda da nekima je čudno zašto se zove Zvuci Slavonije, jer ja nemam ama baš ništa sa Slavonijom, ja sam nekih 250 km daleko od Slavonije. Aha. Ali da pojasnim malo, u mojim se krajima gdje sam rođen, ja jako slušala Slavonija, mi nemamo izvornu muziku, šargi i violinu, kao što to ima recimo Posavina, u nas se pjevali slavonski večarci, uh-huh, ili to bio Božić ili Nova godina, i dosta svira i dan danas živi ta Slavonija, pa eto na tu temu sam napisao pjesmu Zvuci Slavonije,
da malo pojasnim, da ljudi znaju da u Srednjoj Bosni tamburica živi, da svira, da nikad umrijeti neće i eto tako to. Eto još jedan lijep razlog da glazba nema granica u stvari. Da, ova pjesma posvećena isključivo Lašvarskoj dolini, od Lašve, od Viteza pa do Ramere smo i čak imamo kraj u Skopeljskoj dolini, Bugojno, Uskoplje, znači Vitez, Nova Bila, uglavnom sve što je vezano za ta kraj u ovoj pjesmi se nalazi. Čak ona staro kolo Hrvatska zavrzlama, to je jedino hrvatsko kolo zavrzlama, da. Čućete i da svira i tamburi za to kolo. Evo, u jednom dijelu. Ja. Mladene, koliko ljudi ovako sudjeluje u tvojem tom glazbenom projektu, koliko je zapravo, koliko ljudi je uključeno u svirku, koliko ljudi, općenito iza svega toga stoji cijeli jedan projekt, vjerujem da mora postojati, jel tako? Pa nije baš. Kao što rekao, sve sam uradio sam. Melodiju i tekst sam napisao sam, a aranžmane mi uradio moj dugogodišnji prijatelj, saradnik Željko Vujić, klavijaturista, koji je inače profesor akademije, inače radi sa mnom non stop, i tako da mi je uradio te aranžmane. Studio, kao obično u Beču, ima koliko hoćete, tako da sam to snimio, eto, a produkcija mi je Songs Alex dole u Širokom. Pa eto, nadam se nekom malo jačim uspjehu nego do sada, zato što sam se ovaj put pobjegao sam malo od narodnjaka, otišao sam prema nekom crow folku. Tu su mi ideju dali iz Stuttgarta brojni Hrvati gore s kojima imam kontakta, daj pokrenite neki crow folk, da to bude neki polunarodnjak, i onda sam na tu temu cijeli ovaj album napravio i nadam se da će se slušateljima svidjeti ovako. Ja se nadam u svakom slučaju. Nama je osobita čast uvijek predstaviti našoj javnosti nekoga novog na glazbenoj sceni, ili da to moramo učiniti nekoliko puta. Dakle, čast nam je i da na ponovo Mladen svrati. Evo, danas ovo gostovanje iskoristit ćemo da bismo malo najavili nekoliko ovih pjesama koje su ovdje na ovom CD-u, a to je ovaj zadnji album, peti. Pjesme Najdraža si, Ne može se sreća zlatom kupiti, jedna lijepa rođendanska pjesma koja bi danas svirla, Voli sine naše korijene, Zvuci Slavonije, koje smo nešto rekli, koja je nositelj albuma, Volim život, kafane i piće, to je već ova slobodna muška pjesma, je li tako? Tako je. I Svirajte noćas i pjesma Kandi, je li tako? Da, to je. Svaka je sigurno za sebe jedna određena priča, svaka je nastala kao plod određenog raspoloženja, je li tako, ili je vezana za nešto nostalgično? Pa jeste, evo recimo pjesma Kandija, to je, mnogi ne znaju, to je jedno malo mjesto gdje sam se ja rodio, 3 km od Bugojna prema Uskoplju. Jaka dijaspora, mjesto bilo uništeno u ratu, diglo se iz pepela, jaka dijaspora, onda skupi se ljeti kad je Ilindan kod nas, bude Crkva Svetog Ilije, tu bude ogromna fešta, i onda na tu temu sam onako iz prikraja kad posmatrao ljude kako se veseli i troše karlovačko pivo, onda mi je silna ideja da napravim pjesmu o i da je posjetiš svome rodnom kraju. Pa evo, to je lijepo, skoro svi glazbenici, barem evo iz naše kraje, iz Bosne i Hercegovine, običavaju zapjevati svome rodnom kraju ili dijelu zemlje iz kojeg dijela dolaze, i lijepo je to ostane jedna lijepa uspomena danas, sutra, ako ništa drugo za svoje srce i dušu, ali vjerujem i da su i ljudi zapazili, da im je draga začuti. Jeste, već je hit na Kupreškom radiju, ljudi poručuju, čak sam dobio pohvale iz Kanade, iz Amerike i Australije od naših iseljenika koji su jedva dočekali da postoji neka pjesma za jedno malo mjesto koje broji možda 150 kuća. Da, lijepo, ali evo, ostalo je prepoznatljivo, osim što se zove Kandija, možda bi mu mogli dati ime i Feniks, jer je uspjelo se podići doslovce iz pepela. Evo, vrlo pohvalno za sve one koji su u tom projektu sudjelovali. U svakom slučaju obnovili su i crkvu, ili tako, iznova napravili? Da, sve je obnovljeno. Čak imamo možda najmodernije igralište u cijeloj Srednjoj Bosni sa tribinama, reflektori. Prošle godine sam imao dole jedan na igralištu koncert i tako malo smo pjevali. Da se skupi 2-3 tisuće ljudi na igralištu, i ove godine planiramo nešto napraviti za Ilindan i su također. Tako je, lijepo je.